Poštovani gledatelji, nakon kraće pauze, eto nas natrag s pregledom najvažnijih vijesti iz svijeta kripta i blockchaina. Geopolitika i dalje oblikuje smjer tržišta i ostaje dominantna sila koja utječe na izvedbu svih klasa imovine. Hoće li se krhko primirje na Bliskom istoku održati ili će pukotine koje se već naziru prerasti u novu eskalaciju, ključno je pitanje investitora. A mi vam danas, između ostaloga, donosimo. Usred geopolitičkog kaosa, Bitcoin nadomak 73K. Hoće li pregovori SAD-a i Irana donijeti pozitivan impuls tržištima? Inflacija u SAD-u u porastu, ali manje od prognoza ekonomista. Odličan start Morgan Stanleyovog ETF-a. Kvantna prijetnja i dalje izaziva polemike. Drama u ekosustavu BitTensora nakon odlaska najvećeg projekta. Dobar tjedan i za altove. Ethereum rastao gotovo 10%. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. A u ovakvim se nestabilnim uvjetima cijena Bitcoina u petak uspjela održati stabilnom iznad važne razine podrške od 72K. Dapače, BTC se u trenu snimanja ovog videa trguje nadomak $73.000 na krilima pregovora u pakistanskoj prijestolnici Islamabadu između SAD-a i Irana i signala da Washington čini se želi okončanje sukoba. Ipak, rizici da bi pregovori mogli propasti nisu zanemarivi i prije svega su povezani s izraelskim napadima na Libanon i posljedično i dalje vrlo ograničenim tranzitom kroz Hormuški tjesnac. Dakle, kroz prolaz kroz koji teče 20% svjetske nafte i ukapljenog prirodnog plina. A pojavio se ovaj tjedan Hormuz i kao razlog uzbuđenja kriptozajednice nakon što je Financial Times izvijestio da će Iran zahtijevati od brodarskih tvrtki plaćanje prolaza kroz tjesnac u kriptovalutama i to oko $1 po barelu nafte. Potpuno natovaren supertanker koji prevozi otprilike 2 milijuna barela mogao bi se tako suočiti s nametima od oko $2 milijuna po prijelazu. Prije sukoba, između 100 i 120 komercijalnih brodova dnevno je prolazilo tim putem. No treba reći kako osoba koju je citirao Financial Times, Hamid Hosseini, zapravo ne predstavlja iranski režim. Hosseini je glasnogovornik iranskog sindikata izvoznika nafte, plina i petrokemijskih proizvoda koji doduše surađuje s iranskom vladom, no postavlja se pitanje koliko je ova vijest zapravo točna. A zatvaranje Hormuškog tjesnaca dovelo je do skoka nafte na u jednom trenu gotovo $120. Iako se nakon primirja cijena stabilizirala na oko $95 i energetski šok i skok inflacije i dalje su realna prijetnja. Upravo stoga investitori su s nervozom iščekivali današnje očitanje američkog indeksa potrošačkih cijena ili CPI-a za treći mjesec, koji je bio prva metrika inflacije koja obuhvaća period nakon početka sukoba na Bliskom istoku. Tržišta su očekivala veliki porast inflacije, međutim, rast potrošačkih cijena pokazao se nešto manjim od očekivanog, što je bio dodatan razlog što se Bitcoin uspio održati iznad $72.000. Konkretno, CPI jest skočio sa 2,3% u veljači na 3,3% u ožujku, no prognoze su govorile o rastu na 3,4%. Temeljni CPI, dakle onaj koji isključuje nestabilne cijene hrane i energije, porastao je na 2,6% u odnosu na 2,5% zabilježenih u drugom mjesecu. Iako rast inflacije jest manji no što se očekivalo, on je i dalje znatan i dodatno komplicira odluku federalnih rezervi o kamatnim stopama. Tu treba spomenuti da je ranije ovaj tjedan objavljen zapisnik Fedovog odbora za otvoreno tržište iliti FOMC-a koji je pokazao da američke monetarne vlasti ne isključuju smanjenje stopa kasnije ove godine ako se situacija stabilizira, ali su isto tako otvorene i za povećanje kamatnih stopa ako inflacija nastavi biti znatno iznad ciljene razine od 2%. Što se idućeg FOMC-ovog sastanka i odluke o kamatama tiče, na rasporedu je 29. ovog mjeseca i prema Fedvočalatu CME grupe stope će gotovo sigurno ostati nepromijenjene, dakle u rasponu od 3,5 i 3,75%. Sve u svemu, pred dužnosnicima Feda vjerojatno je prilično teška godina obilježena balansiranjem između skoka inflacije, potaknutog rastom energije i slabljenja američkog tržišta rada.
A osim primirja i manjeg no što je očekivano CPI-a, još jedan faktor relativno dobre izvedbe Bitcoina ovaj tjedan jesu i ukupno gledajući pozitivni rezultati njegovih ETF-ova s kumulativnim tjednim priljevima, zaključno s četvrtkom, na razini višoj od pola milijarde dolara. BTC ETF-ovi su završili 2025. s neto priljevom od 56,59 milijardi dolara i trenutno su na 56,51 milijardu dolara, što znači da su samo 80 milijuna udaljeni od povratka na brojke priljeva s početka godine, a ulagači u ove proizvode pokazali su se dobrim dijelom kao dugoročni investitori koji kupuju i drže, čak i kada je postojao snažan pritisak prodaje kod drugih klasa vlasnika. Kad smo kod ETF-ova, svakako treba spomenuti i da je u srijedu Morgan Stanley ušao na to tržište s debijem koje je odmah privukao pozornost i to ne samo zbog 34 milijuna dolara neto priljeva prvog dana, već i zbog strukture naknada. ETF, uvršten pod oznakom MSBT na New York Stock Exchange ARKA, pokrenut je s naknadom od 0,14%, najnižom među američkim spot Bitcoin ETF-ovima. Bloombergov analitičar Erik Bakunas nazvao je debi MSBT-a top 1% svih pokretanja ETF-ova i predvidio da bi fond mogao dosegnuti 5 milijardi dolara imovine pod upravljanjem u prvoj godini, a Amy Oldenburg, voditeljica odjela za digitalnu imovinu Morgan Stanleya, u intervjuu za Bloomberg u četvrtak je istaknula da je MSBT bio najuspješniji ETF ikad lansiran od strane institucionalne banke. Inače, Morgan Stanley opslužuje otprilike 6 do 8 milijuna dolara imovine klijenata putem otprilike 16.000 financijskih savjetnika. Prije nego što je MSBT postojao, ti su se savjetnici suočavali s problemom prilikom preporučivanja konkurentskih proizvoda s višim naknadama klijentima koji traže izloženost Bitcoinu. MSBT eliminira to trenje i pozicionira cijelu savjetodavnu mrežu banke kao potencijalni distribucijski motor, dakle strukturnu prednost koju čisti upravitelji imovinom, koji vode konkurentske fondove, ne mogu replicirati. MSBT je ušao na tržište koje je već zrelo i koncentrirano, što znači da će dugoročni uspjeh manje ovisiti o zamahu na dan lansiranja, a više o tome hoće li savjetodavna mreža Morgan Stanleya početi sustavno usmjeravati alokacije klijenata u svoj kriptofond u nadolazećim mjesecima. Dodatno, Morgan Stanleyjeve kriptoambicije protežu se dalje od MSBT-a. Banka je također podnijela zahtjeve za Ethereum i Solana ETF-ove, potom pokrenula izravno spot trgovanje kriptovalutama za BTC, Ether i Sol putem e-trade-a, te planira ponuditi usluge skrbništva i stejkanja. Dakle, radi se o ogromnoj vijesti za kripto zajednicu. A nakon jednotjedne pauze objavio je ovaj ponedjeljak Strategy da se vratio svojim uobičajenim kupnjama vodeće kripta i to s akvizicijom 4871 bitcoina za oko 330 milijuna dolara. Kompanija Michaela Saylora sada posjeduje 766.970 bitcoina stečenih po ukupnoj cijeni od oko 58 milijardi dolara s prosječnom cijenom po komadu od 75.644 dolara. I dok Strategy nastavlja s gomilanjem, u kriptoprostoru nestaju polemike oko kvantne prijetnje. No dok raste zabrinutost zbog Bitcoinovog Q dana, novo izvješće investicijske tvrtke Bernstein kaže da je malo vjerojatno da će ishod biti katastrofalan za najveću svjetsku kriptovalutu. Umjesto toga, tvrtka tvrdi da kvantno računarstvo treba tretirati kao dugoročni ciklus nadogradnje Bitcoina i šire kriptoindustrije, a ne kao egzistencijalnu prijetnju mreži. Rizik nije ni egzistencijalan, ni nov, a također nije ograničen samo na kriptovalute. Napisali su iz Bernsteina, napominjući da kvantno računarstvo također predstavlja prijetnju svemu od financijskih usluga, vojske i zdravstva. Prema Bernsteinu, najveća prijetnja kvantnog računarstva je za 1,7 milijuna BTC-ova u novčanicima iz vremena kada je Satoshi Nakamoto još bio aktivan online. To je zato što je ta zaliha Bitcoina pohranjena u ranijim formatima adresa, dakle formatima koji otkrivaju javne ključeve na blockchainu i mogli bi biti meta napada i prije Q dana po principu pohraniti ključeve sada, dešifrirati kasnije.
Izvršni direktor Blockstreama Adam Back, pionir Bitcoina, koji je ovaj tjedan imenovan vjerojatnom osobom koja stoji iza identiteta Satoshija Nakamota, prema izvješću The New York Timesa, što je promptno demantirao, izrazio je slično mišljenje. Beck je između ostaloga rekao da trenutni kvantni sustavi ostaju izuzetno limitirani, nazivajući čak i najnaprednije demonstracije trivialnima u usporedbi s izračunima potrebnim za kompromitiranje Bitcoinove kriptografije. Što se tiče navodnog razotkrivanja Becka, Times ga je povezao s anonimnim tvorcem Bitcoina putem stilometrijske analize, intervjua i povijesnog istraživanja. Times je analizirao bazu podataka od 134.308 objava s 3 cypherpunk mailing liste aktivne između 1992. i 2008. godine. 3 odvojene analize pisanja upućivale su na Beckovo pisanje kao najbliži jezični rezultat Satoshijevim tekstovima. No vratimo se kvantnoj prijetnji i spomenimo i da je CPO Starkware-a Avihu Levi predstavio kriptošemu za koju tvrdi da bi danas omogućila sigurne kvantne računarske transakcije Bitcoinom bez potrebe za soft forkom, hard forkom ili bilo kakvom modifikacijom postojećeg protokola. U četvrtak na GitHubu objavljen prijedlog za kvantno siguran BTC tvrdi da šema funkcionira u potpunosti unutar ograničenja nasljeđenih skripti Bitcoina i dizajnirana je da ostane sigurna čak i protiv aktera koji pokreće Shorov algoritam na velikom kvantnom računalu. No postoji kvaka. Svaka transakcija bi pošiljatelja koštala između 75 i $150, što šemu čini nepraktičnom za rutinsku upotrebu i ograničava njezinu relevantnost, barem u početku, na transfere velikih vrijednosti. Taj trošak je nebitan za recimo prijenos u hladno skladištenje na razini trezora, no za kavu je previsok. Levi to izravno priznaje, definirajući prijedlog kao privremeno rješenje za velike BTC pozicije, dok zajednica razmatra dugoročnije rješenje na razini protokola. A u svijetu altova najveću je dramu ovaj tjedan izazvao slučaj BitTensora nakon dramatičnog odlaska Covenant AI-a, najvećeg operatera nekoliko podmreža s visokom emisijom. Covenant iz BitTensora odlazi, kako kažu, zbog zabrinutosti oko centralizacije. Osnivač Covenant AI-a, Sam Dare, optužio je osnivača BitTensora, Jacoba Stevesa, za kontrolu mreže, nazivajući njegov stil upravljanja kazalištem decentralizacije. Cijela premisa BitTensora, obećanje koje je privuklo developere, rudare, validatore i investitore u ovaj ekosustav, je da ga ne kontrolira niti jedan entitet. To obećanje je laž, napisao je Dare. Tvrdi da je Steves obustavio emisije prema Covenantovim podmrežama, oduzeo im prava moderiranja nad vlastitim kanalima zajednice, poduzeo veliku prodaju tokena, te da upravlja mrežnom strukturom putem triumvirata, provodeći promjene kad god poželi, bez procesa i bez konsenzusa. Inače, Covenant AI na BitTensorovim je subnetima testirao decentralizirane LLM modele. Izvršni direktor NVIDIA, Jensen Huang, podržao je BitTensor nakon uspješnog decentraliziranog treniranja mreže na distribuiranim čvorovima. Cijena BitTensorovog coina Tau porasla je za 90% nakon komentara izvršnog direktora NVIDIA, ali i suosnivača Antropika, Jacka Clarka. I dok će se repovi ove drame sasvim sigurno vući još neko vrijeme i pritiskati cijenu BitTensorovog Tau, najveći su altovi imali prilično dobar tjedan, baš kao i BTC. Ether je u 7 dana rastao gotovo 10% i u trenu snimanja ovog videa drži cijenu od $2246. Treba spomenuti da je vrijednost stablecoina na Ethereum mreži dosegla rekordnih $180 milijardi, što je porast od 150% u posljednje 3 godine, prema podacima tvrtke za analizu blockchaina Token Terminal. Ethereum sada drži 60% ukupne ponude stablecoina, a predviđanja govore da bi mogao vidjeti $850 milijardi u novim tokovima do 2030. godine. XRP je u tjednom plusu 2,4% s cijenom od $1,35, dok je BNB rastao 3,5% na $605. Solana Sol je skočio 7% na gotovo $85, a top 10 ljestvicu zatvaraju Tron of TRX sa cijenom od 36 i Doge sa 9 centi.
Što se najvećih tjednih dobitnika u top 100 tiče, njih predvodi Zcash, a slijede Morpho, Hyperliquid, NIR i PanFun. Najveći su gubitnici Wall Liberty Financial, spomenuti Bittensor, Pol, Algorand i Stellar. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog pregleda Kriptoversa. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!